Velike Bitcoin vijesti u manje od 2 minute. Ostanite od početka do kraja. Ako ste novi u Crypto Space-u, ako ste novi u Crypto Svemiru, a još niste pretplatnik ovog kanala, naravno, pretplatite se tu dolje. Ovo će biti luda godina za sve nas u kriptovalutama. Međutim, prije nego što se prebacimo na brzinu na Bitcoin, taj Bitcoin koji imate trebate negdje očuvati i zato ću nekom od vas dati ovaj brutalni hardware wallet, Tangem wallet, Tangem novčanik, ovaj za sudjelovanje. Samo napišite u komentar kriptovalute Bitcoin. Te dvije riječi i obavezno stavite jedan like i ulazite u izvlačenje. Netko od vas će dobiti ovaj nevjerojatni wallet koji se pojavio na tržištu. Inače, cijena mu je manje od 40 eura, tako da možete si i nabaviti jedan. Međutim, idemo mi na Bitcoin, zbog toga ste ovdje na videu. Koja je to nevjerojatna vijest koja se pojavila i koji je to za mene brutalni podatak koji želim podijeliti sa vama? Naravno, mi ovdje konstantno pričamo o cijeni, evo Bitcoin samo u mjesec dana, Bitcoin dolje, Bitcoin gore, ko je koliko zaradio, ko je bio u pravu, ko je bio u krivu i tako dalje. Gdje će Bitcoin ići, hoće ići dolje, hoće ići gore. Međutim, znate koji je meni najvažniji podatak koji se pojavio ovaj vikend? Što se to dogodilo ovaj vikend kad pričamo o Bitcoinu? 1 milijun novih Bitcoin holdera, 1 milijun novih adresa se pojavio. Ljudi, da li ste vi svjesni koliko je ovo veliki podatak? U 48 sati 1 milijun novih ljudi, 1 milijun novih vizionara, 1 milijun onih koji su umjesto ovako odlučili gledati ovako. Napišite u komentar Bitcoin, kriptovalute, dodajte obavezno like i vidimo se uskoro.